Veliki pozdrav svima i dobrodošli u još jedan YouTube video na kanalu Ena Rajić Official. Evo danas s vama želim podijeliti jedan od važnijih dijelova mog svakodnevnog života. Odlučila sam s vama podijeliti jedan dijeličak svog osobnog, privatnog života. Mislim stvarno da je došlo vrijeme. O čemu ćemo danas pričati? Danas ćemo pričati o tome što se nalazi u mojoj torbi. Za početak, da vas pripremim, ja nemam onu klasičnu žensku torbu, odnosno imam je ali vrlo rijetko. Koristim 268 u 365 dana u godini, koristim, evo ovako, koristim ovaj ruksak ovdje, što možete da ga vidite, koja ima pa jedno dobrih 5 godina. Jako je praktičan, meni jako služi. Pa da vidimo šta tu imamo. Knjiga. Otkud je knjiga? Pa znate kako. Govoreći iz vlastitog iskustva, uvjerila sam se da su knjige jedan od najboljih preparata za održavanje unutarnje higijene. Knjige su mi se pokazale naročito dobrima za njegu ovog osjetljivog područja oko očiju. Vidite, ovdje, da. Jer nekako sam primijetila da mi širi vidike. I da ne zaboravim, apsolutno i bezrezervno knjige preporučam svima vama koji želite postići taj volumen kose, podići volumen kose. Koristila sam ja i Sajos, i Pantene, i Taft, ali džaba. Otkako čitam knjige, otkako sam otkrila knjige koje su sastavni dio dobrog dijela mog života, kvaliteta moje kose je drastično povećana. I doista, i po kiši, i po suncu, i po vjetru, taj efekt otvorenog uma ostaje postojan. Evo vidite, ja nemam nekih ovisnosti, niti pijem, niti pušim, niti se drogiram, niti igram neke igrice, ali što je, gutam knjige ko budala. Zapravo gutam sve što se može čitati, a vezano uz osobni rast. Trenutno čitam knjigu Secrets of the Millionaire Mind od Harva Ekera, a knjiga je jednostavno predobra. U e-obliku je, mada ja moram priznati više preferiram ove u papirnatom tiskovnom obliku. Druga knjiga koju čitam, koju sam počela čitati, je Put kojim se rijeđe ide od Scotta Pecka. Nerijetko u ovom svom ruksaku znam imati i po 2 knjige, ovisno o raspoloženju, kažem vam, malo sam tu freak. Kako god, knjige vam iskreno preporučam, jer evo ja sam se uvjerila da su uistinu važan čimbenik kvalitete života, ali bar je tako to ispalo na mom iskustvu, a i pričajući s drugim ljudima. Pa ne znam, probajte pa vidite i onda mi se javite koja je to knjiga vama najviše izoštrila vid, proširila vidike, bit će mi drago da razmijenimo iskustva. Pa šta još tu imamo? Da vidimo. Aha, evo ga. Mobitel i slušalice. Mobitel i slušalice su neizostavan dio moje svakodnevne kolekcije i mobitel mi u 99,9% slučajeva služi da slušam pozitivno inspirirajuću muziku. Što se tiče ovih slušalica, one su, i uputstava za upotrebu, one su vrlo lake za nanošenje. Cijeli postupak obavite u doslovno 3 poteza. Vidite, ovo ovdje stavite u mobitel tako, taj produžetak, zatim imate jednu slušalicu u jedno uho, drugu u drugo. I to je to, znači,
jednostavno jako su praktične za upotrebu. Zadnjih nekoliko mjeseci koristim ove plave pod nazivom I Feel Amazing. Proizvođač Richie Campbell. Naručila sam ih iz Portugala. Izvrsne. Ono što ja volim kod ova dva preparata je sljedeće. Što se tiče konkretno slušalica. Stavite ih u uši. Štite vas od negativnih ljudi i do 24 sata na dan. Što se tiče mobitela. Znate kako ono kažu mobiteli zrači, ovo ono. Znate što sam ja shvatila? Otkako slušam pozitivnu, inspirativnu muziku preko mobitela. I sama sam primijetila kako sam počela da zračim nekom novom, svježijom energijom, osjećam se bolje. Također, slušajući inspirativnu muziku što mi omogućavaju ova dva predivna preparata, shvatila sam da jednostavno mi to njeguje i ovo područje oko čeljusti i učvršćuje mišiće lica. Jer kako slušate tu muziku koja je pozitivna, to vam više se smijete, daje vam širok osmijeh. Tako da ljudi moji, to definitivno preporučam. Neizostavni pomoćni preparat koji uvijek dolazi uz knjige, odnosno kojeg ja koristim čitajući knjige, jesu olovke. Kao što možete vidjeti, u mojoj se ruci nalaze dvije olovke. Jedna od njih je suha olovka, špicarka ili tehnička olovka, a druga je kemijska olovka. One mi služe ni manje ni više nego da si sa strane knjige predbilježim nešto što mi se čini važnim, da si podcrtam nešto što je u meni izvalo taj neki aha efekt. Međutim, u ovom videu želim da obratite pozornost na ovu olovku, na ovu kemijsku olovku, vidite? Da. Ova olovka, zašto nam je ona zanimljiva? Ona nam je zanimljiva zato jer je multifunkcionalna ili ti ga multipraktik je. Zašto je multipraktik? Znači, pod jedan omogućava mi da dok čitam knjigu sa stranice, kao što sam rekla, već nešto predbilježim, podcrtam i tako dalje. A pod dva omogućava vam da si iscrtate usne. Prvo trebate vidjeti da li radi, kao što možete vidjeti, radi. Idemo. Pri tome morate paziti da vam, vidite, to ništa ne pređe. Ako ona ne radi, evo nešto se istrošilo, brzo se troši današnje olovke, uvijek morate imati drugu olovku, viška, nikada ne znate. Malo jedna, malo druga, vidite li taj efekt, ponovo ćemo pokušati. Vidite. Ne mora sve biti perfektno uvijek, znate. I njeno najvažnije svojstvo je da je vodootporna. Odlično.